100.000 kuna INA naftna kompanija donirala je Brodskoj općoj bolnici dr. Josip Benčević, vrijedan poklon koji će ovoga puta ići za obnovu odjela za najmlađe pacijente. Utrošit ćemo i za poboljšanje uvjeta boravka djece i njihovih roditelja, jer je danas standard, pogotovo uz djecu dojenčad i manju djecu prve 2-3 godine života, da borave u bolnici sa svojim roditeljima. Ono što nas veseli u tome je da ta donacija nije samo financijska pomoć, nego ne predstavlja jedno priznanje Brodskoj bolnici, Brodskoj pedijatriji, doktoru Krajinoviću i njegovoj ekipi, doktorima i sestrama sa pedijatrije, da rade dobar posao, da rade vrijedan posao, da su prepoznati, dakle, od i velikih firmi izvan Slavonskog Broda. Ja bih rekao humana reakcija, jedna spontana reakcija jedne velike kompanije koja je s ovim korakom, postupkom pokazala da brine o ljudima koji žive na ovim područjima i da nisu bez srca, da su ipak osjetljivi na one ljude koji tu žive. I Ana, koja je u bolnici sa sinom Marinom, nada se još boljim uvjetima na odjelu. Naravno da treba, apsolutno treba svaki novac ovdje kogod može donirati. To je pod broj 1, jer to je jedino pedijatrija po meni najbitnija, jer od odjela svih i savršeno. Ovo je savršen projekt. Zadovoljni su i donatori. Mi normalno surađujemo sa bolnicama, najvažnije, najčešće sa pedijatrijama. I to smo izabrali pedijatriju i neke generalno uređenje od pedijatrije. Nadamo se da malo će olakšati uvjete tu, pogotovo za male pacijente. A odjel su zajedno s donatorima posjetili članovi popularnog benda Opća opasnost. Drago nam je da možemo sudjelovati u ovom, biti svjedoci. Svi se mi danas moramo u to uključiti, jer bez tog dobrog početka teško da nekakav rezultat kasnije može biti dobar, ali hajde, vjerujemo u dobro svi, naravno. Koliko je značajan i bitan odjel pedijatrije Brodske bolnice, između ostaloga govori i broj pacijenata koji kroz njega prođe. Tijekom godine tu se liječi i do 1.500 malih pacijenata, pregleda oko 7.500, a sveukupno s dijagnostikom tu se kroz 365 dana pruži oko 25.000 različitih zdravstvenih usluga.